Dragi gledatelji, dobrodošli na Hope Channel Hrvatska. Moje ime je Neven Klačmer, a vi pratite emisije o Isusovom životu. Tema ovog niza od tri predavanja naslovljena je Idi i ti čini tako. A nadahnuto je prispodom o milostivom Samarijanu koji je Isus ispričao prije 2000 godina. Današnja tema nosi naslov Ponizni poučavaju ohole. razmišljajući o ovom serijalu o prispodobi o sa samarenu došao sam do zaključka kako je ovom prispodobom isus Krist želio poslati više važnih pouka koje su istinski tragaoci biblije istine mogli lako razumjeti analizirajući te pouke shvatio sam da su one presudne i od iznimne važnosti upravo u današnje vrijeme kada su oholost ponos i predrasude odrednice mnogih ljudi čak i onih koji sebe predstavljaju Kristovim sljedbenicima na ovoj zemlji ili im barem vole popularno istaknuti svoj status vjernika i pobožne osobe. Kršćanski pisac C.S. Lewis je rekao Ponos uvijek znači neprijateljstvo. I ne samo neprijateljstvo između čovjeka i čovjeka, već i neprijateljstvo prema Bogu. Kada razmišljamo o ponosu, često nam na pamet dođe određena vrst osobe, pa zamišljamo pojedinca s određenim temperamentom i određenim osobinama. Možda je slika u našim očima nekoga tko govori o sebi onako visoko ili ističe svoja postignuća. Možda je pred nama slika nekoga koja je ponosna osoba koju moramo biti, koja mora biti u središtu pozornosti. Ili to može biti pomisao na nekoga tko voli uljepšati priču kako bi u njoj on sam izgledao bolje. Ili nam je to možda osoba koja uvijek loše govori o drugome da bi sebe uzdigao na pijedestal. Ili je to jednostavno onaj koji voli reći ja sam bolji od onog drugoga. Koje to pouke učimo iz ove prispodobe u odnosu na ponositost? Prva pouka bi bila pouka o općem problemu ponositosti. U vrijeme kada Isus priča prispodobu u milostivom Samarijanu, jedina Biblija je bila stari zavjet. I kada Isus poučavao na temelju njega, kako je bila reakcija ljudi? Čitamo u Matejom evanđelju 7. glava 28. i 29. redak. Kada Isus dovrši svoj govor, veliko je mnoštvo naroda bilo zaneseno njegovom naukom, jer ih je učio kao onaj koji ima vlast, a ne kao njihovi književnici. Kristova prva pouka o događaju koji proučavamo bila je suprot ponosa i oholih stavova crkvenjaka onog vremena koji su se superiorno postavljali na drugima. Još je nekada davno, mudri čovjek, kralj Salamon u svojeg Zbirci mudrih izreka zapisao na stranicama Biblije, čitamo 16. poglavlju, peti redak. Mrzak je Jahvi svatko ohola duha. Takav zaista ne ostaje bez kazne, kaže on. U svome samouzdizanju vjerski su vođe onog vremena, čak i svoje sunarodnjake smatrali nižim staležom od sebe ukoliko im nisu odgovarali. Ono što nam je također poznato proučavajući evanđelja, mrzili su i samoga Isusa. Zapravo točnije prezirali su ga. Kao napadno sredstvo na njega koristili su, na primjer, njegovo podrijetlo. U Ivanovom evanđelju, prva glava, 46. stih, postoji izraz iz Nazareta može li što dobro izići. Također im je smetalo jer nije slijedio njihov uzorak ponašanja, izbjegavajući neke od svojih ljudi. Umjesto toga Isus Krist se družio sa svima, bludnicama, carinicima i grešnicima, kao onaj kojemu je bilo stalo do njihove dobrobiti. Taj virus znan kao ponositost kod ovih prije imenovanih vođa nije im dopuštao da shvate njegovu veliku misiju milosrđa prema cijelom čovečanstvu. Oni su stvorili vlastitu pravednost koja je zanemarila Božja načela i mjerila. Poučavali su njegov sveti zakon, ali se nisu bili spremni pokoriti njegovim načelima. Isus se tu zanimljivo izrazio kada je izjavio, čitamo to u Matema evanđelju 23. poglavlje, drugi i treći redak. Na Mojsijevu stolicu zasili su književnici i farizeji. Vršite i držite sve što vam rekno ali se ne ravnajte po njihovim dijelima, jer govore, a ne vrše. Njihovi duhovni vođe nisu bili primjer koji je trebalo slijediti. U ono doba nije bilo bolje ni državno vodstvo. Životna priča i iskustvo kralja Heroda Agripe I. Desetljeće nakon Isusa. Najbolji je primjer u kakvu katastrofu može odvesti oholost i nezdrava ponositost. Herod Agripa prvi bio je vrlo ljutit vladar. Ovdje se zanimljivo u izvorniku teksta Biblije koristi baš taj ne toliko na drugim mjestima prisutan izraz vrlo ljutit vladar. Komentatori toga izraza smatraju da ga je netko toliko uvrijedio u životu da je to ostavilo traga na njegovoj osobnosti. Tekst ne kaže zašto je bio ljut, ali se daje naslutiti da su ga naljutili Feničani. Ljudi iz gradova Tira i Sidona, koji žive duž obale Sredozemnog mora, sjeverno od Judeje. Ljudi koji su živjeli u toj regiji imali su tradiciju i nasljeđe pomorskih vještina i trgovine finog zemljanog posuđa, na što su bili izrazito ponosni. Također su bili poznati kao kolonizatori Sjeverne Afrike te ljudi od kulturnog statusa. Čitamo u dijelima apostolskim 12. pogledu 20. do 23. redak. Herod je bio u žestoku sukobu s Tircima i Sidoncima. Ovi, jer njihova zemlja privredno je zavisila od kraljeve, dogovorno dođu k njemu te, pošto su pridobili, zase kraljeva komornika Blasta zamole mir. U dogovoreni dan Herod, odjeven u kraljevsko ruho, sjede na prestolje i održa govor skupljenom narodu. Narod mu je oduševljeno klicao. To je glas Boži, ne Ali u isti čas anđeo gospodnji udari na Heroda, što nije Bogu priznao slavu, i on izdahnu iz jeden od crva. Poradi Petrovog nedavnog bijega i zatvora u ovog događaja, Herod se osjećao posramljeno. Možda je mislio da je pronašao pravi način da se oslobodi svojih frustracija. Pokušao je riješiti žestoki sukob velikim govorom koji je samo dodatno napuhao njegov ponos kada je pobjedio u raspravi s Feničanima. Kao što smo upravo pročitali u biblijskom izvješću, toga dana je otišao na mjesto svoga imenovanja. Sjeo je na prijestolje i obratio se narodu. Njegova riječitost je zadivila okupljeni narod. Teško je reći da li je to bilo radi njegovog glasa ili biranih riječi ili možda toplog tona koji je izabrao, ne bi li ostavio dojam kakav nisu očekivali, a oni su očekivali ništa manje okrutnosti nego one što su navikli. Kao reakcija na taj njegov govor, okupljeni narod je počeo vikati to je glas Boži, nije čovječiji. Sigurno mu je godilo ovo čuti, ali ono što je zaboravio je da postoji načelo koje do sada nikada nije zakazalo a ono glasi da ponositost prethodi padu ili uništenju. Polaskam pohvalama upijao je slavu koju je mislio da je njegova. I onda sledi stravično izvješće s kraja 23. reka, kako je anđeo gospodin udario na Heroda, jer nije pripisao slavu Bogu, te da je izdahnu iz jedan od crvi. Ono što Biblija vrlo jasno podlači, da gospodin ne surađuje s ljudskom oholosti. Bilo da se radi o političarima, u njihovoj želji da se domognu vlasti ili položaja, ili bilo kojim drugim čovjekom, pa i vjerskim vođama kojeg oholost može jednako tako lako obuzeti. Čitamo u 1. Petrovoj 5. glavi 5. stihu. Jer se Bog protivi oholima, a poniznima daje milost. Druga pouka koju učimo jest da postoje opasne posljedice od ponositosti nju je prepoznao i naš učitelj isus krist kada nas je želio poučiti kroz prispodobu milostivom sa marjanu i uči nas kroz nju i o prvoj pouci ali i ovoj drugoj kada je isus razgovarao sa zakonikom tamo u toj usporedbi i dao mu odgovor kroz prispodobu riječi kojima je završio svoje obet, obraćanje njemu bile su idi i ti čini tako Ove riječi zapravo su bile ukor svakome tko bi si dopustio da zaobiđe ranjenu osobu bilo koju žrtvu kojoj je potrebna pomoć. Ponos možda nema neki vidljivi znak, ali njegova prisutnost u umu pojedinca otkriva se u riječi i u djelima. Utoliko gora je ova situacija bila jer uključuje vjerske vođe čija Biblija onog vremena tora jasno uči kako se treba brinuti o ranjenim ljudima i ranjenim skupinama ljudi. Duhovna spisateljica Ellen G. White u knjizi Čežnja vjekova, ali Isusov život, iz koje proučavamo i ove naše emisije, piše kako su zapovjedi o brizi u ondašnjoj Bibliji i litoriji obuhvaćale čak i životinje. Oni su preko Mojsija primili vijest da po uzoru na gospodina Boga trebaju ljubiti čak i došljaka kao samoga sebe. Ona nastavlja i kaže, svećeniku i levitu bile su bliske ove pouke, ali ih nisu sprovodili u svakodnevni život obrazovani u školi narodnog vjerskog fanatizma, postali su sebični, skučeni i isključivi. Kad su pogledali ranjenog čovjeka, nisu mogli reći da li pripada njihovoj narodnosti. Pomislili su da bi on mogao biti Samarijan i udaljili se, zaključuje ona u toj knjizi. Prema knjizi Levitskog zakona, biblijskoj knjizi u 19. poglavlju, kad se žanje žetva, Trebalo je ostaviti dio siromašnima za pabirčenje. Osobe s posebnim potrebama trebale su njihovu brigu, a ne ruganje, a kamoli da postanu predmetom ismijavanja. Njihovo pravosuđe trebalo je biti jednako pošteno prema svim staležima u njihovom društvu onog vremena. Trebali su iskazivati poštovanje prema starijima, a onda osobito ono što sam malo čas spomenuo, trebali su biti susretljivi i ljubazni prema strancima jer kako ih je podsjetio pisac, i sami su nekad bili stranci i došljaci. Trebali su prema desetom poglavlju iste knjige biti zaštitnici siročadi i udovica te s ljubavlju brinuti za strance. Ne su osjećajnost za nemarivanje i za obilaženje patnika i stradalnika nikako nije trebala biti njihova vjerska niti ljudska praksa. Treću pouku koju nas Isus uči temelji se također na ovom događaju, a donosi istinu da je stanje srca puno važnije od vanjskog doživljaja osobe i njezine nacionalne pripadnosti. Sličnu pouku je dobio prorok Samuel dok je pregledavao sinove Išaja kako bi izabrao i pomazao drugog poredu izraelskog kralja. Tekst nam kaže kako je na prvi pogled bio zadivljen sinom Eliabom, a što mu na to kaže gospodin? Čitamo u prvoj Samuelovoj 16. pogledu 7. stih. Ali Jahve reče Samuelu, ne gledaj na njegovu vanštinu ni na njegov visok stas, jer sam ga odbacio. Bog ne gleda kao što gleda čovjek. Čovjek gleda na oči, a Jahve gleda ono što je u srcu. Pravo stanje uma iskazuje se u dijelima. Bilo da su ona dobra ili loša, neposlušna ili poslušna. Na primjer, kada je Ivan Krstitelj djelovao na ovoj zemlji gledajući stanje nacije, on je nerijetko upozoravao svoje sunarodnjake koji su bili opčinjeni svojim podrijetlom te su mislili da im ono jamči sigurnost ne samo za ovaj život na ovoj zemlji, već i za vječni život. Sjećamo se što im je govorio i čitamo u Mateju u trećem pogledu, devetom stihu. Ne tlapite da možete u sebi reći imamo oca Abrahama. Jer kaže vam, Bog može od ovih stijena podići Abrahamu djecu. Vođe toga naroda gledali su s prezirom na određene članove toga društva, poglavito carenike i bludnice, iako su bili od njihovog roda, njihovi zemljaci, njihovi su narodnjaci. Samarjane, Rimljane i druge narode prezirali su jer su bili stranci, kako će ih oni rado nazvati neznabošci. Ono što je nama puno važnije zapaziti je činjenica da Isus nije prema nikome gajio predrasudu i mržnju. Milostivi Samarjan je u ovoj prispodobi bi pokazao krotko služenje primjerom punim ljubavi. Kada je na putu prema Jerihonu ugledao ranjenika, Samarjan je prišao bliže. Kao strance i putnika nije ga bilo briga koju krvnu grupu ima ovaj unesrećenik ili koje nacionalnosti, da li je vjernik ili nevjernik. Bilo mu je samo bitno da je ovaj čovjek trebao pomoći stavljajući vlastiti život kao metu za novi teroristički napad. Samarijan je zbrinuo ovoga nesretnoga čovjeka i doveo ga na magarcu u najbližu gostionicu te se o njemu brinuo cijelu noć. Sutradan, prije nego što je nastavio put, platio je gostioničaru da nastavi njegovati njegovog odzeđenog prijatelja te mu je obećao naknadu za takvu uslugu. Ovaj čovjek zaista je bio čovjek s velikim č. Kada je Isus završio s ovim živopisnim primjerom, upravio je svoj pogled u zakonika i kao da mu čita dušu izrekao što ti misliš, koji je od one trojice bio bližnji ili bio pravi susjed onome što su ga uhvatili razbojnici. Bila je to vrlo jasna poruka ovom zakoniku, ali predrasude i oholo su ga i dalje držale u svojim lancima. Zanimljivo je da kao odgovor na Kristov izričiti zahtjev da identificira bližnjega, nije mogao preko svoga jezika izgovoriti riječ Samarijan. Umjesto toga on je rekao da je to onaj. Onaj koji mu se smilovao. Ili onaj koji mu je iskazao milosrđe. I nama je, dragi prijatelji, ovaj toliko nevoljko imenovan Samarijan ostavio božanski primjer za nasljedovanje. A Isus će to sažati samim naslovom ovog našeg serijala Idi i ti čini tako. Ova usporedba nije nazvana niti usporedba o svećeniku, niti o levitu ili usporedba o zakonoznancu. Ona je nazvana usporedbom o dobrom ili milostivom Samarijanom, što svjedoči da Bog i nadalje stoji iza riječi koje je još nekada davno izgovorio preko apostola Jakova, a čitamo ih u Jakovom ponizite se pred gospodinom i on će vas uzvisiti. Dopustite mi da završim s nekoliko divnih misli spisateljice Ellen G. White u ovoj uspredbi ovom događaju. Ona kaže danas je ova pouka potrebna svijetu kao što je bilo u vrijeme kad je potekla sisus Isusovih usana. Sebičnost i hladni formalizam gotovo su ugasili plamen ljubavi i izgnali vrline koje karakter trebaju učiniti miomirisnim. Mnogi koji ispovjedaju njegovo ime izgubili su iz vida činjenicu da kršćani trebaju predstavljati samoga Krista. Jer zapravo i Samarjanin u ovoj usporedbi je prikaz onoga što je Isus Krist učinio za nas. Dragi gledatelji, hvala vam što ste bili i večeras dio naše emisije. Hvala vam što ste pratili Ove tri epizode gdje smo učili pouke života kroz primjer milostivog Samarijana, zapravo kao što smo upravo rekli samoga Isusa Krista. Vjerujem da vam je ovaj niz od tri predavanja otvorio neka nova obzorja za život učeći iz života našeg najvećeg primjera Isusa Krista. Neka vas Bog sve blagoslovi i vodi na vašem kršćanskom putu. I u tom smislu na kraju bih se želio pomoliti. Dragi nebeski oče i Bože, zahvaljujem ti što si nas vodio kroz ove tri epizode gdje smo učili o ljepoti tvoga karaktera. O primjeru koji si nam ostavio kroz prispodobu o milostivom Samarijanu, što su načela nebeskog kraljevstva, kako si ih ti kroz život na ovoj zemlji pokazao i kako ih mi trebamo nasljedovati pomozim da to ne bude samo još jedna informacija u našem umu, već da se ona pretoči u našu svakodnevicu i život. Hvala ti što si nam to obećao učiniti u Kristovom imenu. Amen.